Danas u Lektiri u letu uz Brainerd izraze prepričavamo Silvija Strahimira Kančevića i njegov izbor iz poezije. Timer, kreni. Silvija Strahimir Kančević možda nije bio influencer svog vremena, ali da je danas živ, vjerojatno bi imao najjače story citate, bio top 1 na BookToku, imao viralne TikTok video u kojima recitira svoje najbolje stihove. Njegove pjesme su brutalno iskrene, bez uljepšavanja. Real talk o životu, nepravdi i borbi malog čovjeka protiv sistema. Nema clickbaita, samo sirova istina o tome kako svijet stvarno funkcionira. Ako voliš poeziju koja nije samo cvijeće i ljubav, nego udara u emocije kao loš Wi-Fi na satu, ili kad te profa prozove, a ti nemaš pojma koji je danas dan, onda je Kančević must read. Njegove pjesme često progovaraju o domoljublju, ali ne onom lažnom napuhanom, nego onom iskrenom. Voliš svoj kraj, ali te živcira nepravda i kaos. To najbolje pokazuje pjesma Moj dom, koja je kao onaj lik u ekipi koji voli svoj grad, ali stalno priča kako je sve otišlo nizbrdo. Uz to kroz njegovu poeziju provlače se i velika životna pitanja, koji je smisao svega, zašto uvijek isti ljudi pobjeđuju, imali pravde ili smo svi samo NPC-evi u loše kodiranom sistemu. Odgovor, brate, nema ga. Pjesma Misao svijeta doslovno je ekvivalent onog trenutka kada buljiš u strop u 3 ujutro i pokušavaš skužiti život, ali sve samo izgleda kao da igraš igricu na hard mode bez tutoriala. Kančević često ulazi u temu religije i sudbine, postavljajući pitanje je li sve već zapisano ili mi stvarno imamo kontrolu. Njegova pjesma Mojsije je kao kad kreneš filozofirati o tome jesmo li samo igrači u Simsima ili stvarno biramo svoju sudbinu. I na kraju tu je nezaobilazna priča o borbi pojedinca protiv sistema, gdje igrica uvijek pobjeđuje. Gospodski Kastur je pjesnička verzija trenutka kada shvatiš da se pravila igre ne odnose na bogate i moćne, dok si ti samo casual player bez VIP pass. Ali, iako njegove pjesme često zvuče pesimistično, Kančević ne piše samo da bi jadikovao. On proziva nepravdu, tjera te na razmišljanje i daje glas svima koji osjećaju da ovaj svijet nije fair. Njegova poezija nije samo lektira koju trebaš odraditi za ocjenu, nego nešto u čemu možeš pronaći vlastite misli, dileme i osjećaje. Evo ga, i to je to o Kančeviću. On nije zapravo bio samo lik koji je dobio svoj stadion, nego i super pisac, pa evo, ako te zanima on ili bilo koji drugi pisac i neka djela, možeš ih sve pronaći na Gradivo.hr.